obitelji, općenito pobačaja i tako dalje. Dakle, tu se radi o miješanju u ingerencije država članica, to je prvo. Drugo, ta rezolucija Europskog parlamenta sadržavala ocjene konkretnih odluka nacionalnih sudova, nacionalnog ustavnog suda Poljske, što je isto tako nešto što se parlament ne bi trebao miješati. Samo zamislite kada bi Hrvatski sabor donosio rezolucije kojima bi osuđivali konkretne odluke hrvatskih sudova ili ustavnog suda. Nije na meni da se bavim poljskim zakonima za koje Europska unija nema ingerenciju. Moje je da se bavim onome što je ingerencija Europskog parlamenta. Ta rezolucija se miješala u nadležnosti sudova, u nadležnosti država članica, sadržavale politikanske ocjene kojima se između ostalog osuđivalo pravo koje je zajamčeno hrvatskim zakonodavstvom, a to je pravo na prigovor savjesti i tako dalje. Dakle, radilo se na duboko ideologiziranoj rezoluciji koju su nametnuli neki zastupnici lijeve orijentacije u Europskom parlamentu i zato tu rezoluciju nisam podržao. O ovoj temi razgovaramo i sa saborskom zastupnicom Nove ljevice, Radom Borić. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar vam dan, pozdravljam gledateljice i gledatelje i odmah mogu komentirati da naime to pozivanje da bi nešto što su u pitanju ljudska prava trebalo biti samo u ingerenciji nacionalnih parlamenata, to da kako nije točno. A gospodin Sokol naime nije rekao ključnu stvar, a to je da je većina obitelji koje pripada i HDZ, dakle većina obitelji pučana, to jest Europske pučke stranke, da je podržala rezoluciju, a svi HDZ-ovi zastupnici su odbili rezoluciju. Prema tome ne bih rekla da su u suglasju na kraju krajeva i sa svojom vlastitom obitelji, ako govori da je to pitanje i obiteljskoga života. Ono što pri tome brine, dakle od 455 zastupnika, 145 nije prihvatilo rezoluciju, da kako osim HDZ-a tu je gospođa Ruža Tomašić, što nas ne čudi, ali ono što čudi je to upravo način argumentacije kako argumentira brigu oko ljudskih prava. Ta rezolucija je naime utemeljena na desetak zakona, konvencije i akata koje je potpisala Republika Hrvatska. Da ne govorimo od deklaracije o ljudskim pravima, dakle o nekim starim dokumentima, ali i do SID-ova, dakle do svih onih dokumenata koje je Hrvatska potpisala da će ih se pridržavati. Onda kako govori o dijelovima koji uopće nisu u toj rezoluciji, naime, znate kako naši komentiraju budući da je ljudima dosadnjikavo čitati rezolucije. Ono što ovdje brine je, ako takvu poruku, dakle, zastupnici u Europskom parlamentu iz vladajuće stranke zastupaju takve stavove tamo, što nas čeka sutra u Hrvatskoj? Da li imamo jučer Poljska, a sutra Hrvatska? Iako znamo što je Ustavni sud o tome rekao i u biti da se u Hrvatskoj ženama ne bi trebala ograničavati njihova reproduktivna i seksualna prava. Formalni povod i za ove dramatične i prosvjede u Poljskoj, ali i za onda političke reakcije iz Europe, jest odluka tamošnja da se zabrani pobačaj čak i u slučajima teške i revizibilne malformacije ili neizlječive bolesti koja ugrožava preživljavanje fetusa. I onako vrlo rigorozna zakonska regulativa sada je dovedena de facto u situaciju u kojoj u normalnim okolnostima, ne govorimo sada o zločinima, nije uopće moguć pravo na pristup pobačaju u Poljskoj, usprkos evropskim trendovima koji pokazuju da se pobačaj kao situacija koju vjerojatno svatko želi izbjeći, najbolje prevenira edukacijom. Pa tako je upravo, dakle, 22. listopada, to je rekli bismo i nedavno, ali sigurno za Poljakinje i Poljake koji ustrajno su na cesti, gdje su žene organizirale i štrajkove, dakle ne samo prosvjede, uopće ne odlazeći na posao zbog toga, sama rezolucija navodi da je preko 200.000 žena godišnje iz Poljske odlazi učiniti pobačaj na, rekla bih, ilegalan način ili odlaze u inozemstvo, gdje govorimo onda o klasnim razlikama, ko si to može priuštiti. Slična je danas i situacija u Hrvatskoj. Imamo podatke koliko žena odlazi u susjedstvo u Sloveniju zato što ovdje zbog prigovora savjesti mnoge bolnice nemaju ženama pravovaljani pristup. Zar se doista kanimo vratiti na igle, pletače igle? Zar želimo ugrožavati živote žena? Ono što je to zastrašujuće u Poljskoj, da su se, dakle, morali
trebali boriti ne samo za pravo na izbor i pravo oko pobačaja, već upravo to da malformirani plodovi, i to i kod silovanja, da ni u tim slučajevima žene ne smiju pobaciti. I dovodimo se u pitanje, dakle, gospodin Sokol zaboravlja da apsolutno svi dokumenti govore o autonomiji, o slobodi. Zar je to Evropa koja će ženama ograničavati pravo na njihovu vlastitu autonomiju odlučivanja o svome tijelu? I kao što ste rekli, ovo nije da netko poziva na pobačaj. Ovo je da žene imaju pravo odlučivati i da žene nisu netko koje nemaju, ne znam, poslovnu sposobnost, pa da će im različita, kao što se predlaže u Hrvatskoj, kao neka polumjera, da će ih se savjetovati oko toga i time žene dovoditi u poziciju da moraju slušati druge kao da nemaju svoju pamet. Vi ste danas uputili, odnosno predstavili pismo koje ste uputili dužnosnicima Republike Hrvatske u ime Platforme za reproduktivnu pravdu. Što tražite? Dakle, platforma, ono što vlada treba i vidjeti kad pogleda koliki je broj različitih institucija i udruga potpisao pismo vladi, od koje traži se od vlade da, dakle, podrži, ne ovo što su njeni ili predstavnici rekli u Europskom parlamentu, već da podrži ne samo načelo vladavine prava, jer u biti ova rezolucija se zove rezolucija o vladavini prava u kontekstu prava na pobačaj. Dakle, znamo da Poljska, a tu je i Mađarska, ono što nam se čini da ova nesretna uspravnica, bar oko pitanja ženskih prava, se zaustavila u Poljskoj, ne ide tamo do Latvije i Litve. Dakle, što podržava hrvatska vlada? Mađarsku i Poljsku, koje inače restriktivno su i oko drugih prava, prava migranata, prava LGBT osoba, prava manjina kao što su to Romi. Dakle, kakvu Evropu mi to želimo? Tražili smo od vlade i da podršku, dakle, da uputi, naravno, da imaju bilateralne odnose, da jasno iznese svoj stav što misli o ograničavanju vladavine prava u Poljskoj. Očekujete li i kakvu reakciju s obzirom na, čini mi se, različite tonove koje s jedne strane možemo čuti ponekad od samog Plenkovića u odnosu na ono što njegovi kolege zastupnici vrlo često podržavaju u Europskom parlamentu? Pa da, jako je neobično. Dakle, kao da prije smo znali govoriti da premijer u Europi ima jedno lice, jednu politiku demokratsku, a da je za podoma bilo nešto drugo. Svi se sjećamo da doslovno se HDZ raskolio vezano uz Istanbulsku konvenciju. Evo, prije nekoliko dana, 25.11. na sam Međunarodni dan borbe protiv nasilja protiv žena, on se hvastao oko provedbe Istanbulske konvencije, dakle zaštite žena od nasilja, a to je također i uključivo i nasilje protiv ženskih, seksualnih i reproduktivnih prava. A vidjeli smo da 6 županija još uvijek nema niti skloništa, ako se sjećate, a vjerujem da se svi sjećamo kako su se upravo dijelovi, bivši članovi HDZ-a, govorili što će se sve dogoditi, je li, ako zaživi Istanbulska konvencija, kakve ćemo to muškarce u haljinama s bradama viđati da ulaze u ženske WC-e, a vidjeli smo već treći puta vrlo kako je arogantan u Saboru, pa čak, dakle, i prema tome desnome krilu, počeo ih je prozivati kao zombi. Kao što vidite, ovdje ne hodaju zombi. Ono što je red sada da gospodin Plenković pokaže da, ukoliko u Europi se ponaša da se njegovi zastupnici su suglasni oko ograničavanja prava, što ćete graditi u Hrvatskoj? Ali kao žene i sve kolegice koje su potpisale, sve ženske udruge i mnoge parlamentarke, ako treba, i mi ćemo kao Poljakinje biti na cesti. Još jedan je taj dan incident obilježio. Ante Sanader poručio je, odnosno pokušao je napasti oporbenog zastupnika Hajdukovića iz SDP-a, koji je žrtva obiteljskog nasilja, prema onome što znamo, pokušavajući relativizirati njegovu kritiku na, čini mi se, prilično vulgaran način. Pa taj dan u stvari je također Plenković otvorio tu priču i dao je prostor Sanaderu. To su, nažalost, i mediji loše zabilježili. On je počeo jednako tako rečenicom kad se javio gospodin Hajduković: pa otkud baš vi?
Dakle, da govorite oko lošega društva, ali se zaustavio. Gospodin Sanader je, dakle, apsolutno imao neprimjerenu primjedbu. Nitko od nas ne zadire u tuđe živote u parlamentu, pa prema tome ne bi se tako trebali odnositi. Dodatno je i gospodin Ćorić, mojoj kolegici Sandri Benčić, rekao da je histerična, indirektno rekao je da joj je govor histeričan. Dakle, mi imamo u Saboru koji na sam dan međunarodne borbe protiv nasilja protiv žena, mi imamo nasilnike. Dakle, u Saboru mi imamo nasilnike, mi znamo da su se jeli neki htjeli i potući u tom Saboru, ali da u govoru imamo sve više nasilja i u samome Saboru, i to upravo na taj dan. Jesam li još ovdje? Da, slušamo vas. Da, pa mislim da je upravo to što zabrinjava. Dakle, s jedne strane imamo u Saboru komunikaciju koju upravo rade ljudi koji bi trebali braniti ljudska prava, bar su tako rekli da hoće. Dakle, koji se u samom, ako pogledate proračunu koji je ovih dana upravo donesen, gotovo da jedva ima izdvojenih sredstava za borbu protiv nasilja protiv žena. I o čemu govorimo? Istanbulska konvencija, za koju su isti ti ultradesni govorili da ne znam koliko ćemo iz proračuna potrošiti sredstava za borbu protiv nasilja, tražila sam amandman, ima nešto što se zove smještaj za žene žrtve nasilja, odvojeno 350.000 kuna. Dakle, niti taj amandman da se nešto poveća ženama nije prošao. Sve ukupno za provedbu, ako se i otvore skloništa, oni računaju da će sredstva povući iz evropskih fondova. Pa zamislite da sredstva moramo povlačiti za borbu protiv nasilja protiv žena u trenutku kad imate žene i djecu u skloništu, vi nemate sigurnost ni izvjesnost oko toga kako ćemo zaštititi žene i djecu. Evo, ista je stvar kao i sa najnovijim današnjim epidemiološkim mjerama. Kad imate neko ko ne zna upravljati krizom, onda također nema i sigurnosti što će to biti sutra, da li su to poduzetnici, da li su to mali poduzetnici, da li je to nešto što nam je još preostalo od ove industrije, da li su to uopće građani koje ćete kažnjavati. To je kršenje ljudskih prava bez da je dvotrećinska većina u Saboru odlučila da će zadirati, na primjer, u ljudske živote ulaskom u domove gdje će se eventualno održavati neki partiji. Pa to je kršenje ljudskih prava. Gospođo Borić, čekamo s nestrpljenjem početak saborske rasprave upravo o ovom zakonu. Za danas hvala vam na sudjelovanju u našoj emisiji. Molim, hvala lijepo na pozivu.